Prilikom posjete općini Banovići, Sulejman Tihić, predsjednik stranke Demokratske akcije, istakao je zadovoljstvo i značaj izgradnje termoelektrane i cementare u ovoj općini. Naglasio je da je riječ o državnom projektu rudnika mrkog uglja Banovići koji je od interesa kako za građane Tuzlanskog kantona, tako i za Federaciju Bosne i Hercegovine i državu Bosnu i Hercegovinu. U tom smislu je neophodno uputiti svaku vrstu podrške u realizaciji pomenutog projekta, istakao je Tihić. Rudnik Banovići jeste najbolji rudnik u Bosni i Hercegovini. I ljudi koji ga vode u jednom kontinuitetu pokazuju takve dobre rezultate. I evo, ta jedna termocentrala koja bi se radila, jer se radila i istovremeno i cementara, je veoma značajna i zaslužuje našu pažnju i angažman. Prvi čovjek općine Banovići, načelnik Bego Birparić, također je ponosan što će se ovako značajan projekat realizirati u okruženju koje vodi. Zadovoljan je dobrim odnosom sa rukovodstvom rudnika mrkog uglja Banovići, kao i sa čelnim ljudima stranke Demokratske akcije koji su upriličili javnu tribinu pod nazivom Prioriteti djelovanja stranke Demokratske akcije u aktuelnoj političkoj situaciji. Može se zaključiti da smo mi ovdje uglavnom jedinstveni, svi smo sa jednim ciljem, razvojem ove lokalne zajednice, a prije svega to je izgradnja termoelektrane i cementare koja nam daje osnovu za razvoj lokalne zajednice, a prije svega zapošljavanje naše mlade koja je na birovu. I tu imamo dobru saradnju sa kantonom, dobru pomoć od federalnih nivova. Birparić se također nada da će stići pomoć pri realizaciji pomenutog značajnog projekta rudnika mrkog uglja Banovići, te da podršku neće izostaviti kako kantonalne, tako i državne institucije, te stranka Demokratske akcije, a sve u cilju daljeg napretka općine Banovići i Tuzlanskog kantona.